Dobrodošli u Art School. Ova dramska vježba odnosi se na zamrznite okvire. Zamrznite okvire je igra i dramska tehnika u kojoj polaznici predstavljaju likove ili predmete, emocije, pa čak i mjesta. U kontekstu zamrznutih okvira polaznici stvaraju sliku koja se događa, sliku koristeći njihova tijela i geste, pojedinačno ili u timovima i skupinama. Nakon signala, na primjer pljeskanje učitelja, polaznici stoje mirno i predstavljaju svoju ulogu, odnosno izvedbu u nepomičnoj slici. To je razlog zbog kojeg je ova tehnika igra također poznata pod nazivom nepomične slike. Iako je to glumačka uloga, izvođači nemaju rečenica i tekstova za naučiti. Oni mogu biti spontani ili mogu planirati i uvježbavati nekoliko puta. U ovoj vježbi polaznici čine zamrznute okvire kako bi predstavili životinju, emociju, djelovanje i scenarij. Ova vježba ima kao cilj poticanje samopouzdanja i samoizražavanja, kao i njegovanje vještina slušanja, komunikacijskih vještina, kreativnih vještina i vještina razmišljanja. Također potiče i vještinu pripovijedanja. Detaljne upute i inspirativne video primjere potražite u pismenom priručniku. Čestitke na završetku ove vježbe. Za više videozapisa i priručnika prijavite se na web stranicu Art School.